Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Želim da znaš da si život moj, a misao samo tebi trči. Šta da radim, ljubavi? Ne želim živjeti bez tebi, disati. Kako da te ostavim, ljubavi? Imam strah u očima. Ne želim da ostaneš uspomena. Ne, nema ljubavi, ne mogu bez tebi. Ne želim više dijeliti svoj život ni sa kim. A srce u meni žudi za ljubavlju. Ne, ne želim te izgubiti. Nas dvoje imamo veliku ljubav. Mi smo jedna duša, dva tijela. Ljubav ne umire. Pored tebe se osjećam ispunjeno. Ja sam jedan sretan čovjek. Jer nas dvoje imamo veliku ljubav. Nas dvoje smo ljubav. Ljubav ne umire. Pored tebe se osjećam ispunjeno. Ja sam najsretniji čovjek na ovom svijetu. Veliki pozdrav.